Aladin. Jednom davno ispod neba osvjetljenog sjajnim zvijezdama postojala je mala pećina prepuna suđa od zlata, pisanih ogrlica, prstenja s rubinima, kruna od dijamanata i još raznog blaga. Tu se nalazila i čarobna svjetiljka koju nitko nije htio dirati, jer se smatralo kako je pećina ukleta, pa u nju nitko nije niti htio ulaziti i uzeti svjetiljku koja je donosila sreću. U blizini pećine živio je dječak po imenu Aladin, koji je bio siromašan, i čarobnjak po imenu Mustafa, koji je Aladinu predložio ponudu koju ne može odbiti. Nagovorio ga je da uđe u pećinu i donese mu čarobnu svjetiljku, a za uzvrat neka uzme svo blago koje se nalazilo u pećini. Aladin je promislio, pristao na Mustafinu ponudu i otišao u pećinu. Nije ga bilo strah što je pećina bila ukleta. Kada je ušao, imao je što vidjeti. Blještavilo, sve prepuno dragulja i ostalog dragog kamenja, prekrasan nakit i ružna prašnjava svjetljika koja mu se na prvi mah činila nezanimljiva. Uzeo je svjetljiku kako se dogovorio s Mustafom. Čarobnjak se približio pećini kada je vidio da Aladin izlazi iz nje, zgrabio svjetljiku i gurnuo Aladina natrag u pećinu. No u tom trenutku mu je ispala svjetljika iz ruku i otkotrljala u Aladinove ruke natrag u pećinu. Mustafa je bio zao i pokvaren i želio zatočiti Aladina. Aladin se i dalje nije bojao mraka u pećini. Kako je čarobna svjetljika bila prašnjava, htio ju obrisati. Protrljao ju je i dogodilo se čudo. Iz svjetljike je izašao dobri duh koji je ispunjavao sve gospodarove želje. S obzirom da je Aladin bio zatočen u pećini, prvo što je poželio bilo je da izađe od tamo. I hop! Što je Aladin poželio, dobri duh je ostvario. Vrijeme je prolazilo, a siromašan dječak Aladin je uskoro postao bogat. Imao je tako skupocjenu odjeću, živio u luksuznoj palači. Aladin nije navikao živjeti u tolikom bogatstvu i poželio ga je s nekim podijeliti. Taj netko je morao biti poseban i dobar. Dobri duh iz čarobne svjetljike je uskoro organizirao susret s prekrasnom mladom princezom. Ona je također bila bogata, stoga ju Aladinov raskošni život nije pretjerano oduševljavao. Zapravo je zanimao on kao osoba i sve njegove kvalitete. Nakon svakodnevnog druženja par se zaljubio i odlučio vjenčati. U tom trenutku je Aladin postao prijestolonasljednik. Sve je to došlo do zlog Mustafe koji se osjećao prevarenim, jer je svo bogatstvo koje Aladin stekao s pomoć čarobne svjetiljke trebalo biti njegovo. Mustafa je smislio plan kako doći do Aladinove palače. Obukao se u prodavača svjetljikama i otišao do palače. Aladin ga je ugostio, a ovaj je odmah ugledao staru ružnu svjetljiku. Brže bolje rekao princezi kako toj svjetlici nije mjesto u tako lijepoj palači. Predložio je da neuglednu svjetljiku zamijeni novom i sjajnom. Princeza je zastala i odlučila se za zamjenu. Mustafa je protrljao svjetljivku, poželio da svo Aladinovo dobro pripadne njemu, a dobri duh mu je istog trena ispunio želju jer je uvijek slušao svog gospodara. Aladin bio bespomoćan i tužan. Znao je da princeza nije kriva zbog toga što je Mustafa prevario, ali nije znao kako povratiti prijašnji život. Kada je princeza shvatila što je učinila, smislila je plan kako bi povratila staru svjetljivku. Princeza je organizirala veliku gozbu kako bi proslavila s Mustafom zajednički život. Pripremila je obilje hrane i pića, a Mustafa se prenajeo i opijao. Nakon nekog vremena Mustafa je zaspao, a to je bila prilika da opet Aladin dođe u palaču i protrlja čarobnu svjetljivku kako bi se sve vratilo na staro. Tako je i bilo. Osim što se sve vratilo na staro, Aladin je poželio da Mustafa ode živjeti u pustinju kako ne bi više činio zla djela drugima. Aladin i princeza su još dugo živjeli sretno, a svjetljika je prešla u nasljedstvo njihove djece, koja su kasnije također živjela sretno i bezbrižno. Čiča miča, gotova je priča.